Jovana Tomić, Matora i Marijana Zonjić odnedavno su u jako bliskom odnosu. Marijana je tokom pretresa nedelje izjavila da se više neće upuštati u odnose i da će se povući. Ipak nešto je izgleda navelo Zonjićevu da se predomisli. Pa dok su se Dalila i Car svađali, u ogledalu se jasno videlo ljubavne varnice ove dve zadrugarke. Matora je sa druge strane imala turbulentno veče, u kome se MC Alex po ko zna koji put prala od nje. Nakon emisije izgleda da je odlučila da zaboravi na svoju simpatiju, pa je u njenom krevetu završila upravo Marijana. Njih dve su razmjenjivale nežnosti, igrale se kao pravi ljubavni par. Da li ovo znači ozvaničenje veze? Ostaje nam da ispratimo. Komentarišite šta vi mislite o vezi njih dvije i bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!